Napokon na sigurnom, više od 24 sata južnokorejski bračni par iz Olupine dozivao je spasioce. Na posljedku njihov je medeni mjesec ipak imao sretan kraj. Zora je otkrila i čudo broj 2. Nakon 37 sati jedan je član posade helikopterom izvučen iz utrove broda, pothlađen s teškom ozljedom noge, ali živ. No spasioci nisu mogli svima pomoći. Njihova je akcija otkrila još tužnih vijesti. Tijela dvojice starijih gospodina nađena su na 3. katu u holu broda. Potopljena Grdosija i more oko nje se i dalje pretražuju, a pojavljuju se i snimke iz kruzera koje potvrđuju svjedočanstva putnika. Razglasom su se tu večer slale umirujuće poruke. Odgovor ovog člana posade otac i sin tada nisu dobili, pa su odjurili na palubu i zajedno s ostalima čekali evakuaciju. Kad su konačno dobili znak za ukrcavanje, nije sve išlo glatko. Još veća panika uhvatila je 200-tinjak putnika u ovom brodu. Kruzer je bio nagnut pa su prvo zapeli, a zatim proklizavali. Gledajući to, drugoj grupi putnika iskakanje s broda koji tone učinila se kao dobra ideja. Iako je obdukcija 3 poginulih pokazala kako su se upravo nakon skoka utopili u hladnom moru. Nismo slušali posadu, govorili su nam da ostanemo, no mi smo skočili zajedno s još 100-tinjak ljudi. I dok preživjeli pokušavaju doći k sebi, kapetan kruzera je uhićen zbog višestrukog ubojstva iz nehaja. On je ranije iznio svoju stranu priče. Vjerujem da navigacijski sustav nije prepoznao stijene, a nautičke karte ih nisu pokazivale na tom mjestu. Na njima je ucrtano čisto more oko 150 metara od stijena, a mi smo bili udaljeni 300. Već je angažirana tvrtka koja bi trebala spriječiti curenje goriva u more, a nakon što je pronađena crna kutija slijedi istraga. Znamo da je uzrok nesreće udarac broda u stijene, no istraga bi trebala otkriti zašto je brod bio tako blizu obale. No već se proširila priča kako je kapetan približio brod obali da bi sirenom pozdravio otočane, a nakon što su putnici prepričali da su ga vidjeli omotanog dekom na obali prije nego je završila evakuacija, tužiteljstvo ga tereti i za napuštanje broda. Mi smo bili zadnji koji su napustili brod. Istovremeno na otoku Điljo održana je misa za poginule, a oni koji su preživjeli na blagoslov su donijeli kacige, prsluke i užad kojim su izvučeni na kopno.